Podržavam slobodu govora dok god ne kažeš nešto s čim se ne slažem. Ovih dana se na Instagramu rasplela priča o šalama o nasilju koje, kako neki tvrde, normaliziraju nasilje i grade put težim oblicima nasilja poput silovanja i femicida. Pa hajmo malo o slobodi govora u domeni komedije. Na stranu moja generalna neoduševljenost šalama o silovanju i mala vjerojatnost da će me dobro nasmijati. Ajne, serki, crni humor postoji od pamti vijeka i zna se da nije svakome lako probavljiv. Prisutan je u nastupima stand-up komičara, književnim djelima, filmovima, ne sviđati se, ne konzumiraj ga. To što netko smisli šalu o silovanju, ratu ili drugom obliku nasilja ne znači da iste potiče. Ajmo još jednom, ne znači da iste potiče. Nekima je to kako stvari stoje teško pojmiti. Za podupirati i pozivati na nasilje trebaš imati ozbiljnih psihičkih problema točketina. Svejedno, internet ratnici ne odustaju od tvrdnji da je šala o nasilju jednako ismijavanje žrtve. Navode kako bi crni humor trebalo zabraniti jer nikada ne znaš koga u publici možeš trigerirati i tko bi se to mogao naći uvrijeđenim. Dobro, a kako onda objasniti ovo? Smijeh i humor mogu privremeno olakšati bol. Humor je nekima snažan osobni resurs za nadilaženje problema, strategija konstruktivnog suočavanja sa stresom koja im pomaže da se uspješno oporavljaju od teških životnih stanja, da ne kažem sranja. Je li zabrana crnog humora put u bolji svijet? Piši mi svoj stav u komentare. Nego, što ćemo onda s hororima, death metalom ili cajkama? Horor je žanr baš poput komedije, death metal je žanr baš poput gospela, turbo folk je žanr baš poput opere. Ni horor, ni metal, ni cajke nisu moji cup of tea, ali ih ne konzumiram i ne zahtijevam da se s mjesta prestanu proizvoditi. Horor sam pogledala jednom u životu i nikad više, čisto zato jer mi se ne da spavati pod upaljenim svjetlom u strahu da će kakav kanibal iskočiti ni otkud i zaklat me za večer. Ali ne hodam okolo tražeći zabrane. Motam si po glavi sve ono zbog čega i sama pozelenim. Hoćeš od ekipe koja kleči na Trgu bana Jelačića moleći za čednost žena i povratak kršćanskim vrijednostima što god to značilo, do V koja gotovo nikad ne propušta prokomentirati kako sam smršala od zadnji put kad me vidjela. Ja se živa poždara, a oni misle da su dobri, divni, brižni ljudi, možda stvarno i jesu, ne znam. A ne bi li bilo lijepo biti u stanju ne slagati se s drugima i zadržati smirenost. Mislim na onu istinsku, neusiljenu, bez potrebe da se koluta očima uzdiše ili kipti iznutra. Mislim, evo me, prva sam tu, posrčem. A pred sam kraj ostavljam nam šaku pitanja za introspekciju, nek se nađe. U kojim nam situacijama ljudi staju na živac? Na što okidamo? Kako to da ponekad tako lako frcimo? Tko nas sve može povući za jezik i možda najvažnije pitanje od svih? Kakve to veze ima s našim neriješenim poslovima iz prošlosti? I onda, je li cenzura rješenje naših problema?